Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Hrvatska rič iz Vojvodine, kroz koju imamo želju da vas bliže upoznamo sa hrvatskom zajednicom u Vojvodini, odnosno u Srbiji, kako sa pojedincima, tako i sa predstavnicima krovnih hrvatskih institucija, župama, udrugama koji svi skupa zajedno rade na očuvanju hrvatskog nacionalnog identiteta, svoje vjere, svog jezika, pisma i kulture. Danas ćemo vas bliže upoznati sa Zemunskom župom kao i sa dvije hrvatske udruge koje djeluju u okviru te župe. O njima će vas tijekom emisije bliže upoznati moji današnji gosti. Sa nama su danas župnik župe Uzvišenje Blažene Djevice Marije u Zemunu, prečasni Jozo Duspara, tajnica Hrvatske udruge zajednice Hrvata Zemuna Ilija Okrugić, Renata Nađ, i predsjednik društva Hrvatske mladeži Zemuna Petar Dujić. Dobar dan vam želim i hvala vam što ste se odazvali mom pozivu i što ćete pružiti mogućnost gledateljima Vinkovačke televizije da se bliže upoznaju kako sa župom u Zemunu, tako i sa radom vaših udruga. Još jednom, dobrodošli. Hvala. Hvala. Prvi zapisi o župi u Zemunu datiraju iz 1332. godine. Župa ima bogatu i turbulentnu povijest, a kako su se kroz vrijeme mijenjale vlasti, mijenjala se i struktura stanovništva. U vrijeme Austro-Ugarske u Zemunu je najviše bilo katolika, Hrvata i Njemaca. Župa Uzvišenja Blažene Djevice Marije proslavit će 2021. godine svoju 300. obljetnicu. Povijesni podaci govore da je Zemunska župa bila jedna od najvećih župa u istočnom Srijemu. Pa župniče, možete li bliže našim gledateljima predstaviti župu, reći nešto više o njenom nastanku i napretku? Hvala. Hvala lijepa. Ja zahvaljujem na pozivu koji ste mi evo uputili. Iako imam neki svojih obaveza, ali ipak sam smatrao ovo vrlo zgodnom prilikom da predstavim svoju župu u Zemunu. Pa ovom prilikom evo pozdravljam ovdje vas sve skupa u studiju i prvenstveno pozdravljam gledaoce Vinkovačke televizije. Jako sam zadovoljan što sam došao danas u Vinkovce. Moja mladost je vezana prilično za Vinkovce kao još osmoškolca. Dakle, ja sam nekada davno osmi razred završio u Vinkovcima. Tako da Vinkovci su mi uvijek ostali dragi u sjećanju i tako dalje. Put me kasnije nosio preko Zagreba, pa onda Đakovo i doveo do preko župa koje sam već obišao i službovao u župama raznim u Srijemu. Evo, već sam 13 godina u Zemunu. I to je dobra dosta prilika da nešto, eto, kažem. Bude mi nekad žao da ljudi ne poznaju ni naše župe, kako rade i što rade, čime se bave, kako djeluju i kako živu. Naime, ako hoćemo govoriti o jednom zajedničkom hrvatskom korpusu, onda je zaista potrebno da malo uđemo u bit i drugih Hrvata koji živu ma gdje oni živu, a u našoj situaciji živimo u Zemunu i djelujemo i radimo. Prema tome, rekli ste da je župa, da se spominje, da, to je točno, spominje se 1332. godine, spominje se iz tih spisa, onda ovo što ćemo mi slaviti 21. godine, to je obnova župe, dakle, 1721. godine je obnovljena nakon njenog katastrofalnog razarajućeg stanja koje je ona doživjela u vrijeme Turaka. Dakle, obnova Zemunske župe slavit će se evo za 2 godine. I mi se polako za to pripremamo.
Kao što sam rekla, župu u Zemunu, kao i sam Zemun, s obzirom da se uvek nalazio na nekom raskrižju puteva, imao je turbulentnu povijest. Prosto, eto, rekli ste da će se proslaviti obnova župe. Kako je ona ustanovljena i prosto iz kog razloga je ona obnovljena? Možete li nam nešto bliže reći o tome? Zemun je imao jedno svoje strateško mjesto i ulogu i u vrijeme Turaka. Tu su se sučeljavali svjetovi, putevi i tako dalje. Tu su dvije rijeke, Dunav i Sava, dakle ušće. I onda normalno da je Zemun nakon odlaska Turaka privlačio mnoge ljude koji su dolazili različitim potrebama, ekonomskim, vezama raznim drugim, političkim, migrirali su ljudi i tako dalje. No, vjernički život samih katolika u to vrijeme je bio na jednoj veoma, veoma neznatnom stanju, ali se osjetila potreba da se ta župa treba obnavljati i to je ustanovljena misija. Dakle, te 1721. godine došli su kapucini, Franjevci kapucini u Zemun i oni su obnovili župu i mi imamo danas jednu od naših najstarijih knjiga koju čuva muzej grada, arhiv grada Beograda i tamo je zapisano da je te godine, 1721. godine, dakle, su bila četiri krštenja. I evo, ta četiri krštenja na neki način svjedoče o ponovnom razvoju i obnovi župne zajednice u Zemunu. 90. godina veliki broj Hrvata u Srijemu, pa samim tim i u Zemunu se iselio. Kakva je danas situacija? Koliki je broj katolika u župi i da li još uvijek ima onih koji ne žele javno da se deklariraju kao Hrvati? To ću vam odgovoriti, sam da još malo reknem. Mm-hmm. Taj razvoj je dakle tekao. Župa Zemun je neprestano jačala i ona je postajala sve snažnija i jača, mijenjali su se svećenici, dolazili su iz raznih krajeva Europe i oni su vodili tu župnu zajednicu. I tako je ta župa rasla, pa uvijek je na neki način bila u usponu, pa možemo reći, iako je doživljavala i kasnije svoje turbulentno razdoblje, ali ja imam zapisano da je negdje sad u prošlom stoljeću 50 i neke godine bilo recimo u Zemunu 250 i nekoliko krštenih, što je veliki broj. I danas ti ljudi koji su tada kršteni, oni čine danas okosnicu naše župne zajednice. E sad, ona je počela se već smanjivati tamo pod kraj prošlog stoljeća i još malo prije. I polako je pad bio. Mnoge se migracije doživljavale i tako dalje. Međutim, ovo što se, dakle, 90. godina, župa je svakako doživjela jedan još veći, jači, snažniji pad nego što je to bilo očekivati da nije bilo rata. Dakle, mnogi su se ljudi tada i pod pritiskom, kao i sami ljudi, pa uglavnom pritisak možemo reći na različite načine. Može biti fizički pritisak, može biti psihički pritisak. Ljudi su odlazili i selili se uglavnom u Hrvatsku, neki dalje, možda čak u Europu i tako dalje. Ja danas dobivam puno dokumenata kad su u pitanju vjenčanja, obavijesti ili kad se traže dokumenti, dobivam iz raznih krajeva Hrvatske gdje živu danas Zemunci. Uh-huh. Koliki je danas broj katolika u župi? Teško je govoriti
uopće o broju. Mislim, vjerojatno ćemo mi jednog dana razmišljati o tome šta spada u brojčanost župe. Ja ako bi govorio o broju krštenih, onda nisam zadovoljan. Sam Zemun broji danas oko 200.000 stanovnika. Onda možete misliti koliki je to konglomerat. I on je zapravo, Zemun je danas u sastavu grada Beograda i danas je Zemun jedna od općina Beograda. Iako Zemun ima svoju tradicionalnost, iako ima svoju kulturu, svoju arhitekturu, znamo da je tu bila Austro-Ugarska i tako dalje, odrazi, ima neki imidž katoličkog grada, zapadnog grada, liči, nalikuje na mnoge evropske gradove i tako dalje, osim što bi ga trebalo uređivati poput evropskih gradova i tako dalje. Dakle, Zemun je veliki grad i katolici danas živu tu kao jedna velika dijaspora. Ali, pitate me koliko ima katolika, teško je to reći, i koliko Hrvata ima, teško je reći, jer rekao, katolici dosta živu anonimno, ja bih rekao. Ljudi se ne vole izjašnjavati, ni službeno, ni neslužbeno. Ljudi se ne vole izjašnjavati. To su posljedice rata, posljedice svega toga što je protutnjalo. I danas oni nekako više se, kako bih rekao, privatno izjašnjavaju, izjašnit će se, recimo, predamnom kad tražimo, kad imamo neke kontakte, susrede i tako dalje, ali baš toliko da ne vole ljudi se izjašnjavati. Recimo, mi danas, vi znate da postoji zakon u Srbiji koji dopušta vjeronauku u školi, ali mi nemamo ni jedno dijete upisano na vjeronauku u školu. Zašto? Zato što ni jedna majka, niti otac ne žele da njihovo dijete bude malo označeno, da ne kažemo, kako to mi kažemo, narodno bijela vrana i tako dalje. Ne žele ljudi. Jednostavno, oni se, i onda oni upisuju se, neki kompromis im upisuju građanski odgoj koji mi znamo da nije uvijek u skladu ni sa našom naukom i tako dalje. Ali, eto, mnogi, jednostavno, čak sam ja nekada i preporučivao mnogima po upište i na pravoslavni i tako dalje, jer vjera je vjera, crkva je crkva, ali oni više vole upisivati se na građanski i tako dalje. Time na neki način žele se distancirati od nečeg drugoga. Unatoč svemu tome što ste rekli, župljeni župe u Zemunu su aktivni. Iako malobrojna zajednica sudjeluju u pastoralu, dolaze često, što je vidljivo. Župljani su zemunski dosta aktivni i posjećuju lijepo crkvu. S tim sam jako zadovoljan. Njihov posjet u crkvu, ja inače volim pastoralno djelovati, raditi pastoralno i tako. Dakle, vrlo su aktivni, dolaze u crkvi. Mi imamo na području župe, dakle, jedna je moja župa i to je cijeli grad je župa Zemun. Onda imamo Franjevački samostan nedaleko od nas, koji također okuplja pastoralnu zajednicu, vjerničku zajednicu. Imamo još jednu malu crkvu koja je posvećena Svetom Roku i imamo dva samostana, odnosno imali smo dva samostana časnih sestara. Jedna od najvećih kuća sestara Milosrdnica je prije 125-6 godina izgrađena u Zemunu iz Zagreba, dakle, i oni su napravili tamo i bolnicu. Dakle, bolnica je bila u vlasništvu časnih sestara. Pred ovaj rat je bilo sigurno 50-ak sestara koje su radile u bolnici u Zemunu i tako dalje. Bilo je to uvijek lijepo gledati. I danas Zemunci vrlo lijepo i pohvalno govore o sestrama koje su radile tamo. Ali otišle su početkom rata. Bilo je zastrašivanja i one su otišle. Ostalo je jedna grupa sestara. Eto, tu imovinu one imaju tamo i tu imovinu žele riješiti, koja je, nažalost, i
oduzeta, pa to onda sporo ide, ta restitucija i tako dalje. Stalno se to odugovlači i ne znam kad će to biti. I one će, kad bude to sve gotovo, vjerojatno otići, a ovih dana smo se upravo rastali od jedne zajednice sestara, časnih sestara Franjevki, koje su držale neka školu, djevojačku školu, koje su učile jezike, sviranje u gradu i tako dalje. One su konačno ovih dana zatvorile kuću i otišle, a pripadale su slovenskoj provinciji Franjevki školskih sestara iz Maribora. Dakle, to je sad zatvorna kuća i to je na neko vodstvo u Zemunu. A što se tiče samih vjernika, to je vjerski život je kod mnogih ljudi, zapravo kod mnogih osoba živi, mnogi živu anonimno kao vjernici, mnogi živu i otvoreno jako i dolaze u crkvu i djecu šalju na vjeronauku i vjeronauk i primaju sakramente koji se predviđaju i tako dalje. Dakle, evo, to je to. Ono što je također vidljivo u vašoj župi je dobra suradnja sa predstavnicima crkava različitih konfesija. Eto, da nam kažete od kolikog značaja je ta saradnja i kako je ocjenjujete? Pa da vam kažem, ja stvarno želim dobre odnose sa pravoslavnom crkvom kao i sa drugim zajednicama i tako dalje. I ja sam rođen u Bosni gdje sam živio u miješanoj sredini. Cijeli život sam kao svećenik u miješanoj sredini i mislim da svugdje ima dobrih ljudi, svugdje ima osoba koji su spremni pomoći, komunicirati i tako dalje. Pazite, ja uvijek kažem da sam ja najveći katolik, najveći Hrvat, ali uvijek želim biti jedan čovjek koji je tolerantan, u dobrim odnosima prema drugima, tako da evo nastojim i taj ekumenski život u župi održati. U tom kontekstu smo prije 7 godina, 8, već koliko je, započeli jedan projekat ekumenski susreta zborova crkvenog pjevanja, koji je naišao na veoma dobar prijem. Ovdje je gospođa Renata koja to vodi i to je onako lijepo nešto, jedan događaj, i mislim da smo time na neki način i uvijek, jer moje mišljenje je da gdje god ja živim uvijek trebam svjedočiti svoju crkvu, svoj narod, svoj identitet, i to mi nije uopće sporno. Ja uvijek jasno govorim svakome tko sam, što sam i tako dalje, ali normalno da želim tražiti dijaloge, puteve dijaloga, razumijevanja sa ljudima s kojima se susrećem. Tako da to meni nije nikakav problem. Tako da sam s mnogima dobar i mislim da je to i moja neka uloga da prezentiram našu zajednicu i šire. Ne samo da se zatvorim u sebi, nego da uvijek svakom kažem ko sam, što sam, ali isto tako da poštujem i druge ljude. Dakle, ako smo vjernici, kršćani i tako dalje. Isto tako i nacionalni identitet. Ja podržavam svojim vjernicima i mislim da sam na tome prilično uspio. Mi recimo svake godine slavimo dan državnosti Republike Hrvatske. Evo, dvije udruge su tu koje djeluju. Mi kao župa smo dali prostorije hrvatskim udrugama. Nemaju drugih prostorija, dakle dali smo prostorije. Na neki način naši vjernici su nosioci tog animiranja hrvatskog identiteta u našoj župnoj zajednici. Ne osporavajući, imamo mi ljudi koji pripadaju drugim zajednicama nacionalnih. Vi znate kako je ustrojstvo katoličke crkve. Dakle, ne osporavajući drugima, da i drugi sebi također grade nekakav prostor. Ali, jer ja uvijek želim istaknuti ono najvažnije, ono ljudsko u svakom pojedincu, i to je za mene nešto vrijedno. Evo, kad ste već spomenuli udruge koje upravo djeluju u okviru vaše župe, da damo riječ i tajnici udruge zajednice Hrvata Zemuna,
Dakle, vi kroz svoj rad nastavljate da negujete dugogodišnju tradiciju hrvatskih kulturnih umjetničkih društava koja su kroz povijest delovala u Zemunu. Molila bih vas da naše gledatelje upoznate bliže o radu vaše udruge, ali i o povijesti. Hvala. Ja želim prvo da se zahvalim u ime zajednice Hrvata Zemuna na pozivu vama i da vas pozdravim i vaše gledatelje. A zajednica Hrvata Zemuna je osnovana 2003. godine i od tada je označavala, negovala je naravno sa ciljem negovanja tradicije, kulture, povijesti i običaja Hrvata u Zemunu i izabrala ime Ilije Okrugića kao pravog predstavnika Hrvata u tom delu regiona. Samom početku bili su organizirani dani Ilije Okrugića, o čemu smo izdali zbornike. Publikovali smo nekoliko naslova kao što su Lirika, Ilije Okrugića Srijemca, Crkvene popjevke, Svetovne popjevke. A 2013. godine, to jest krajem 2013. i početkom 2014. godine, obnovili smo jednu pjevačku sekciju po ugledu na pjevačko društvo Odjek iz 1896. godine. Tako da smo nastavili njihovu tradiciju pod njihovim imenom i trudimo se da u punom svetlu oživimo nekadašnju tradiciju. Današnji zbor broji 30 članova koji su aktivni. Imamo, nažalost, fluktuaciju, pa nekada se borimo da opstanemo, ali ja mislim da je to sudbina svakog zbora. Vi ste i voditeljica zbora, to nismo spomenuli. Tako je, ja sam i voditeljica zbora. Ono što je također bitno, mi imamo još jednu sekciju, a to je knjižnica i čitaonica Ilije Okrugića i naša knjižica ima oko 2600 naslova, precizno hrvatskih književnika i izdavača. I naše knjige smo skupljali putem raznih donacija. I ovom prilikom želim se zahvaliti svim našim darovateljima knjiga. I plan nam je da povećamo tu taj naš fond knjiga. Mi nastojimo da osnovimo i druge sekcije, povijesnu i folklornu. Upravo, evo, nastavit ću se na vaš razgovor sa našim župnikom. Prvi naš projekat će se upravo odnositi na istraživanje povodom 300 godina obnove Zemunske župe, istraživanjem povijesti Hrvata, tako da ćemo da uradimo jednu monografiju. I to će nam biti u okviru te sekcije. A druga sekcija će se baviti folklorom u smislu imat ćemo narodne nošnje, mi već imamo, ali nastavimo još obogatiti naš fond narodnim nošnjama gdje bi se naše članice udruge, naše zemunke javno predstavljale u našim narodnim nošnjama sa tradicijom. Evo, kao što sam vam rekla, veliku potporu u vašem radu pruža vam župa. Ko vam još pomaže u radu? Svi znamo danas kakav je položaj, odnosno kakva je situacija u kulturi, da je teško nekad izboriti se sa svim financijskim problemima. I upravo iz tog razloga smatram, a sigurna sam da i vi delite moje mišljenje, da je župa tu ta koja pruža najveću potporu. Tako je, tako je. Pa ja sad se bojim da nije župe, teško bi i mi postojali. Župa nas pomaže tako što nam je ustupila prostorije na korišćenje. Dakle, imamo prostorije gdje imamo knjižnicu, imamo dvoranu koju koristimo.
instrumente koje koristi pjevački zbor. Tako da ogromna pomoć je od župe. U poslednje vreme mi dobijamo sve veću podršku i od veleposlanstva, od središnjeg ureda, od Hrvatskog nacionalnog vijeća, tako da od Republike Hrvatske dobijamo veliku potporu. Dugo nismo imali potporu od lokalnih institucija. U protekle dve godine je to zaživelo. Tako da ovoga trenutka imamo ovako malo bolju potporu, ali mislim da još uvek to nije dovoljno da bismo se izborili sa svim problemima sa kojima se suočava. Znači napretka ima tu napretka u saradnji? Napretka ima i to i itekako ima napretka u saradnji, ali ima još dosta da se na tome. Župnik je spomenuo ekumenske susrete, odnosno susrete ekumenskih zborova crkvenog pevanja, čiji ste vi organizator. Kada su se prvi put održali ti susreti? Evo, vidljivo je da iz godine u godinu sve je veći broj učesnika. Eto, nešto da nam kažete o značaju za vas upravo te manifestacije. Tako je, 2011. godine je bila na inicijativu župnika organizirana prva manifestacija, znači prvi taj susret zborova. I sam prvi susret je bio jako uspešan. Imali smo lep odaziv zborova, iznenađujuć, nije uvek jednostavno naći raspoložene zborove, ali uvek se nađu ljudi dobre volje. Uvek se nađu ljudi dobre volje koji su spremni na dijalog, tako da na našim susretima učestvuju i zborovi pravoslavne, grkokatoličke, evangeličke, rimokatoličke veroispovesti, a prošle godine smo imali i gospel hor. Tako da nam je to bio onako jedan interesantan program gdje mi negujemo lepotu različitosti. Eto, mi smo apostoli današnjeg vremena, tako da poštujemo druge, ceneći svoje. Nisu spomenuli da se koncert održava upravo u crkvi, je li tako? I to je ono što mu daje posebnu čar. Tako je, pa naša želja je da to bude autentično u crkvi i da svaki hor autentično predstavlja svoju tradiciju duhovnu. Nama je svake godine sve veći odaziv publike i već duže vreme ne uspeju, nažalost, svi da uđu u crkvu kada traje ta manifestacija. Ili na sreću, ne mogu sad da kažem, ali nekako ne želimo da menjamo ambijent u kojem se to dešava. Također imamo interesovanje javnosti sve veće za te susrete, zato što je to lepa ideja i ne može biti nikako nezapažena. Tako da, eto, Radio Televizija Vojvodine se redovno plati, nedavno se uključio i Radio Televizija Srbije, tako da smo propraćeni medijski, pa počeli su i da nam se javljaju iz Hrvatske zborovi koji žele da učestvuju, tako da nam je prošle godine došao zbor iz Dobrinja sa otoka Krka. Pročitali su o našim susretima i izrazili su želju, tako da mi je drago da su bili kod nas gosti. Evo, ovom prilikom ću reći da i mi idemo kod njih u uzvratnu posetu sa jednim koncertom da ih nagradimo. Tako da svaki susret iza sebe ostavlja novu saradnju i nova prijateljstva. Što je vrlo važno. Ja. Osim ovih, evo, spomenut ćemo da ste prošle godine bili domaćin sada već tradicionalne manifestacije hrvatskih sremskih udruga, a to je manifestacija Sremci Sremu. Od kolike važnosti je po vama održavanje te manifestacije upravo iz razloga kako bi se široj javnosti predstavio rad hrvatskih udruga diljem Vojvodine? Ja mislim da je od velikog značaja, od velike važnosti. Mi na taj način pokazujemo da nas ima,
da imamo svoju kulturu, da imamo svoj identitet. Mi se na taj način i povezujemo međusobno. Raduje me ta manifestacija jer lakše međusobno i komuniciramo i počeli smo da ostvarujemo saradnju koju možda ne bismo ostvarivali da nema takve neke manifestacije koja bi nas povezivala. Međusobno. Za nas je bio veliki izazov, ali smo uspješno odgovorili na to. Bojali smo se da neće to biti propraćeno. Međutim, toliko je bio lep odaziv i publike, nego opet imamo više publike nego mesta. Evo, ovom prilikom iskoristit ćemo prigodu pa pozvati možda i gledatelja Vinkovačke televizije da uživaju u ovoj manifestaciji. Ove godine će ona biti održana 18. svibnja u Gradskom kazalištu Dobrica Milutinović u Sremskoj Mitrovici. Pa evo, prilike ko je zainteresiran, neka dođe da uživa u programu. A evo, malo ćemo, prepustit ćemo reći i našem trećem sugovorniku danas, a to je predsjednik Društva Hrvatske mladeži Zemuna. Ova udruga je osnovana sa ciljem da okupi mlade iz Zemuna. Kakve su vam to sadašnje iskustva? Recite nam nešto više o udruzi. Pa prvenstveno dobar dan vama i hvala na pozivu i dobar dan vašim gledateljima. Pa eto, udruga je počela sa radom 2007. godine sa ciljem okupljanja mladih radi očuvanja hrvatske kulture i identiteta kod mladih na području Zemuna. Do sada imamo oko nekih 90 članova koji su manje više aktivni. U zadnje vrijeme imamo jedan od problema, nam je da nam mladi dosta odlaze u inostranstvo, pa se trudimo da sa svima članovima koji ostaju tu imamo kontinuirane aktivnosti. Jedna od aktivnosti koje svake godine održavamo jeste u saradnji sa Župom i sa Zajednicom Hrvata Zemun jeste organiziranje proslave Dana državnosti Republike Hrvatske, gdje svake godine imamo prigodan program. Mladi učestvuju sa svojim delom, zbor sa svojim delom, župa i župnik opet sudjeluju kroz svetu misu i kao domaćini. Osim toga imamo, i to se trudimo da svake godine održavamo, jeste malonogometni turnir sremskih hrvatskih udruga koji nam je za cilj okupljanje i upoznavanje mladih i svih udruga iz Srema. To je praksa. Praksa je da se ti turniri u malom nogometu održavaju svaki puta u drugom mestu gdje postoje i djeluju hrvatske udruge, je li tako? Tako je. Praksa je da svaka udruga bude jednom godišnji domaćin jednog turnira. Tako da smo pre bili malo više turnira, pa smo imali 6-7 turnira tokom godine. Sad se to malo smanjuje, ali nadam se da će se broj opet povećati do godine. Ono što je važno da kažemo to je da turnir nije natjecateljskog karaktera, je li tako? Tu je prvenstveni cilj druženje. Prvenstveni cilj jeste druženje, upoznavanje naših mladih jedni sa drugima i naravno za buduće ostvarivanje saradnje između drugih hrvatskih udruga. Svi ti mladi će danas sutra biti voditelji društava i onda imamo poznanstva i osnova za dalju saradnju. Jedan također od isto stvari na koje smo ponosni u zadnje vrijeme je da je društvo od prethodne godine učestvovalo na jednom Erasmus Plus projektu koji se finansira od Evropske unije, koji je za cilj imao osnaživanje udruga mladih. Tako da su naši članovi, konkretno njih 7, imalo kroz 7 edukacije, imali priliku da se upoznaju sa raznim temama koje će im danas sutra koristiti u životu, što je za privatne poslove ili za poslove u svojim strukama, što je ovako kao za rad društava. Od kolikog značaja je postojanje ove udruge za Hrvate, posebno mlade, i vidjeli se pomaci, da li se mladi odlučuju pridružiti vam se, odnosno pridružiti se radu vaše udruge? Kakva su vam iskustva? Prosto, je li postoje neki pomaci? Pa postoje pomaci. Sve u zadnje vrijeme sve više i više mladih dolazi, oslobađaju se polako, prolazi ih taj neki strah što je bio, imaju hrabrosti da se učlane. Sada treba organizovati, sad dosta ima mladih, treba vidjeti svake aktivnosti, kome gdje odgovara, pa napraviti širok program raznih aktivnosti za njih. U početku smo imali muzičku sekciju koja je nastupala, sada imamo jednu dramsku sekciju koja je aktivna tako prema priredbama i prema nekim aktivnostima koje imamo. Dramska sekcija je prošle godine nastupila zajedno sa zborom Odjek, izveli su Eros onoga svijeta, jedan igrokaz koji je bilo premijerno na Sremci Sremu. Ove godine također spremamo druge programe.
pa ćemo vidjeti sada različitih aktivnosti gdje možemo da ih iskoristimo. Kakva vam je suradnja sa drugim udrugama u Srijemu? Rekli ste mi turniri u malom nogometu, postoje li neke prilike gdje se još družite? Pa uglavnom se trudimo se koliko god možemo da se odazovemo na pozive drugih udruga. Malo je sad problematičnije to što su sad mladi, ta generacija koja je počela da radi, pa od svojih obaveza i tako teško je ustanoviti neki, teško je da oni ostave malo vremena za te, ali trudimo se da ispoštujemo sve naše aktivnosti. Ja sam propustila da kažem da moja dva današnja gosta su vrlo aktivni i u karitativnom djelovanju, ali tako. Župnik Joza Dusper obnaša i dužnost ravnatelja Caritasa za Srijem. Pa evo, uočljivo je da je rad na karitativnom djelovanju proteklih godina onako ima dosta pomaka, pogotovo od početka migrantske krize, a i u međuvremenu su realizirani brojni projekti. Recite nam nešto više o tim projektima i eto kako vi danas gledate na to. Nastojali smo kroz ovo prethodno vrijeme razvijati svijest kod naših ljudi o Caritasu. S tim je bila ideja da župni Caritasi zaživu uglavnom u većini mjesta i to se i čini. Većina župnika je zaista vrlo aktivna u svojim zajednicama na tom karitativnom polju. A što se tiče Caritasa Srijem, on je svoje aktivnosti jače ili manje aktivirao, zavisno od situacije koja je bila. Ono kad je bila poplava, onda smo, evo, dok su iz Hrvatske pomagali puno tamo Gunju i tako dalje, mi smo imali pod našom ingerencijom jedno malo selo u Jameni, pa smo tu ljudima pomagali i moram priznati ovom prilikom i zahvaliti našim Hrvatima da su zapravo, da je to bio dar Hrvatskog Caritasa iz Zagreba, što je vrlo, vrlo dobro odjeknulo među stanovništvom i tako dalje. Onda, evo, kad je krenula ova migrantska kriza, opet je to počelo snažnije djelovanje. U nekom momentu nismo znali ni što će se događati i tako dalje. Tako da smo tu se kao Caritas uključili u sklopu međunarodne Caritasove mreže koji su djelovali na raznim punktovima. Mi smo konkretno zaduženi za Srijem i danas mi pomažemo te migrante time što im, to može više koordinator Pero govoriti, time što im pomažemo u hrani, u edukaciji i tako dalje. Dakle, eto, Caritas je veoma prisutan. Ovih dana, prošle godine, zapravo potkraj prošle godine, otvorili smo jednu kuću za stare osobe u selu Maradik. Dakle, to je više kuća ne kao starački dom, nego više zajednički život onih osoba koje nemaju adekvatnog, uglavnom to starije osobe, adekvatnog prostora za stanovanje, pa već smo napunili, već imamo pola iskorištenih tih prostora i to je dar biskupije Bolzano Bressanone iz Južnog Tirola. I tako je to. Djelujemo, radimo na tom polju Caritasa, postoje razne edukacije, sve nam je u cilju da čovjeka stavimo na neki način u centru i da taj naš čovjek bude osnažen i da vidi da neko o njemu brine. I evo, nastojimo u raznim segmentima pomoći ljudima. Zahvaljujući upravo tim karitativnim aktivnostima, Caritas Srijem je postao prepoznatljiv u Srbiji. Vi ste obnašate dužnost koordinatora Caritasa i samim tim ste u kontaktu sa volonterima koji djeluju na prostoru Srijema. Pa da, kao koordinator trudimo se da
da biskupijski Karitas Srem jednostavno raširi svoje aktivnosti po celoj teritoriji Sremske biskupije. Tako su nam i projekti nekako raspoređeni. U Šidu se, na primjer, dosta radi trenutno sa migrantima jer je takva situacija. Vamo s jedne strane ima radik i ta kuća, što je veličasni Joza rekao, kuća za stare i siromašne osobe. Opet u Sremskoj Mitrovici od prošle godine radi dnevni centar za osobe sa invaliditetom. Tako da se trudimo da na što više mesta u biskupiji imamo neke karitativne aktivnosti koje se odvijaju kontinuirano. Sa migrantima redovno organizirate radionice, je li tako? Da. Pa što se tiče migrantske krize, evo Caritas već tu radi 4,5 godine. U te 4,5 godine dosta je projekata započeto i završeno i projekti se konstantno smenjuju. I projekti se prilagođavaju situaciji kakva jeste. U početku, dok su migranti bili u protoku, prolazili iz Srbije u Hrvatsku, to je bila podela hrane, garderobe i tih ličnih higijene. Kako su se Balkanska ruta zatvorila, kako su postale prihvatni centri, Caritas je unutra bio prisutan sa psihosocijalnim aktivnostima i pomoćima tim ljudima. Jedno vreme je bila distribucija hrane, sada su vešera i pomoć u pranju rublja i jednostavno psihosocijalne aktivnosti da ti ljudi tokom dana nešto radi, da s njima neko radi. To su za časovi jezika, srpskog ili engleskog, radi se sa... Također imaju prava za neke prakse, imaju šiveću radionicu gdje mogu da nauče da šiju, da preprave svoje stvari. I također jedna od stvari koja smo sad počeli kao senzibilizaciju sa ljudima u Šidu jesu kuvarske radionice koje se održavaju, gdje migranti imaju prilike da kroz svoju tradiciju da predstave svoje specijalitete iz krajeva iz koje dolaze i također da se upoznaju sa specijalitetima sa naših prostora. Mm-hmm. Vrlo uspešno, je li tako? I vidjeli smo da su migranti, odnosno migrantkinje i migranti onako veoma zadovoljni, prvenstveno zato što imaju mogućnost da ta svoja jela ponude i drugima. Ima jedna, to je jedna vid koji će trebati sve više u budućnosti je da imaju jedno vreme neko provedeno izvan prihvatnih centara. Oni u prihvatnom centru su jednostavno zatvoreni u tom kampu i tu nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa nekim stvarima što su imali pre, kao kuvanje, priprema hrane i toga. Da. Samo da kažem, mi u Župi imamo tu taj vešeraj kao radionicu i tu je dosta Renata aktivna i mi tu prikupljenu odjeću uređujemo, spremamo i pomažemo raznim institucijama. Recimo, pomogli smo, puno smo garderobe nosili u psihijatrijsku bolnicu u Kovin. Mm-hmm. I ljudi su vrlo sretni kad znaju gdje je otišla njihova ta garderoba koju oni donesu. I čak dobru suradnju imamo sa prihvatnim centrom djece, djece na Novom Beogradu. Mm-hmm. I njima isto tako, to je svratište djece, njima isto. Eto, nastojimo i to vidim da isto je zaživilo i to je jedna iskorištenost te garderobe koju u svim kućama ima. I evo, na razne načine Caritas, tako i drugi župnici isto organiziraju i daju siromašnima, daju, eto. Tako što se tiče biskupija Bolcano, Bresanone nam pomaže kroz svake godine nam daje određena sredstva da mi kupujemo drva siromašnoj populaciji u Srijemu. Pa evo, ja i ovom prilikom se želim zahvaliti toj biskupiji koja zaista prepoznaje potrebe ljudi, potrebi u našoj biskupiji. Evo još jedno pitanje za Renatu. Čuli smo, dakle, koje su aktivnosti vaše udruge bile u proteklom razdoblju. Koji su vam dali planovi? Eto, šta je ono što planirate da činite u narednom periodu? Pa evo, ja sam već jednom pomenula da planiramo te dve nove sekcije, planiramo to razraditi, a što se tiče knjižnice, želimo i još obnoviti naš fond knjiga i organizirati što više književnih večeri. Ili tematskih večeri, svejedno. A što se tiče pjevačkog zbora Odjek, on je kroz ovaj protekli period uspeo da se jako lepo formira, da ima svoju boju i
Do sada smo radili na jednom programu koji je sveobuhvatan. Mi pevamo pesme koje su iz različitih, hrvatske pesme iz različitih krajeva ovog regiona, također poznatih hrvatskih kompozitora, narodne popjevke, svetovne popjevke i duhovnu hrvatsku muziku. Ono što nastojimo da, evo, mislimo da smo sad već polako spremni da se pripremamo za neke natječaje u pjevačkih zborova, tako da to nam je također jedan od ciljeva. Da. Evo, imali smo prilike čuti o brojnim aktivnostima u župi, udrugama, o planovima. Na osnovu svega rečenog, možemo li reći da se sav trud tijekom proteklih godina koji je činjen na ohrabrivanju hrvatske zajednice u vašoj župi isplatio? Apsolutno. Trud i mene kao župnika i njih kao članova ili odgovornih lica u udrugama itekako je isplativ i taj trud je prepoznatljiv, što je vrlo važno. Tako da mi dobro znamo što znači svećenik u Srijemu, što znači svećenik u Zemunu, isto danas kada imamo te udruge, i to je veoma, veoma poticajno za očuvanje i vjere i kulturnog identiteta, dakle, zajednice. Tako da mi nastojimo na razne načine napraviti kontakte sa raznim grupama. Nama sad dođu povremeno, evo, nedavno su nam bili rekla Renata, bili su iz Krka, pa bili su iz Zagreba nam nedavno, pa su bili nam sad još skoro prije nekoliko tjedana bili su nam iz Splita vjernici koji su, eto, obilaze hrvatske zajednice po Vojvodini i tako dalje. Tako da i onda nastojimo te kontakte praviti. Nastojim da se uvijek nešto događa kako bi zaista taj osjećaj pripadnosti pa i povezanosti, pogotovo sa maticom, našom maticom Hrvatskom, Republikom Hrvatskom, bio vidljiv. I u tom kontekstu dolaze nam i u posjetu, recimo, predstavnici i veleposlanik naš iz Beograda, kad god se nešto, uvijek je tu gospodin Gordan Bakuta, kao i prije što su dolazili i mnogi drugi. Tako da je, isplativo je, crkva tamo živi, normalno nije, ne možemo mi očekivati i ne treba očekivati. Drugo ste vi ovdje u Vinkovcima, to su uglavnom katolički živalj i tako dalje. Mi smo tamo velika dijaspora, ali dijaspora koja živi svoju vjeru, koja nastoji po vjeri živjeti i koja se bori za svoj identitet, za svoju vjeru. E, to je ono što čovjek odlučio. Ja sam dugi, dugi niz godina u Srijemu. Mogao sam ja puno puta otići iz Srijema i tako dalje, ali upravo ta ljubav prema tom čovjeku, prema onom čovjeku koji tamo živi, koji čuva svoj identitet, koji nastoji svjedočiti na bilo i kojemu je potreban svećenik. Ja kad bi rekao, vi mnogi će se možda iznenaditi, ali kad bi rekao da sam, ja nisam bio u Zemunu u vrijeme rata, u vrijeme rata sam bio u Golubincima, ali kad bi rekao da sam sebe na neki način najviše kao svećenik doživio u vrijeme rata, mnogi bi rekli, pa kako to? Zato što sam osjetio kolika je zapravo povezanost i kolika je ljubav tog čovjeka prema svećeniku, a posebno u tim teškim krajevima, u tom teškom vremenu kada je borba u čovjeku ostati, ne ostati, otići i ovo ono. Mi smo svi svećenici ostali u Srijemu, bili sa svojim narodom u vrijeme tog teškog vremena, koje je zaista bilo teško za nas. Evo, sa željom da sa istim žarom i entuzijazmom nastavite i dalje vrijedno da radite na ohrabrivanju hrvatske zajednice u Zemunu, ali i u čitavom Sremu. Ja vam se zahvaljujem što ste danas bili gosti emisije Hrvatska rič iz Vojvodine i pružili mogućnost gledateljima da se upoznaju sa radom župe i vašim udrugama. Hvala vama. Hvala vama na pozivu i spremni smo i drugi put. Naravno. A
Vas, dragi gledaoci, pozdravljamo i želimo vam svu sreću i naravno da nas pratite i idućeg meseca u istom terminu u emisiji Hrvatska riči iz Vojvodine. Prijatno i doviđenja.